Iako postoje tek nekoliko mjeseci, Kupreške su uspješno organizirale prvi samostalni prodajni sajam. Gdje želimo naše žene ekonomski osnažiti, malo i da pokažemo šta to sve žene mogu i šta rade u biti u svojim domovima i da neko prepozna da vidi našu snagu. Premda slastica siromaha, gurabija koju gotovo nikada nije pojela kuća u kojoj se napravila, prva je nestala iz ponude. Pa bi išla kuma do kume. Ja ponesem, dam je tebi. Ti kreneš dalje, ti je daš opet dalje. Pa bi obašla 10 žena, ne jednu, već 10. Među inim rukotvorinama našla se i jedna zbog koje se često zbijaju šale, a bez koje nije bilo niti jedno djevojačko ruho. Lika ga je uspjela iskoristiti, ja se nadam da će i Kupres uspjeti iskoristiti ovaj odjevni predmet koji je bio dio tradicije kupreških krajeva. Članice udruge različite dobi, nacije i vjere ne žele da ih politika dijeli i kažu kako im je jedini cilj učiniti nešto da bi se na Kupreškoj visoravni ostajalo, a ne odlazilo.